Pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u naš novi video. Danas započinjemo jedan novi serijal pod imenom Put prema trofeju Europskog prvenstva 2024. godine u Njemačkoj. Ljudi, nešto se desilo, ne znam točno što se dešava s mojim telefonom. Internet mi je jako loš zadnjih par dana, tako da oprosti zbog ovog. Tako da, prije početka videa ostavite malo like, share, subscribe i zvonce. Ajmo, možemo da pređemo u naš novi video. Da, još ne znam baš kako ću nazvati ovaj serijal, ali mislim da će po epizodi imati jedno, možda jedna utakmica, tako nešto, ili dvije, tri ne, ali vidit ćemo, jedna ili dvije, to ćemo vidjeti, sve ovisi. Ali najvjerojatnije samo jedna. Evo ovdje imamo Perišića. Gle, ovo rezerve je povašne. Ok, prvo da vidimo LV, jel ima neki bolji LV od Perišića. Nema ni jedan bolji LV od Perišića, ti mene zajebavaš. Možda bi samo right wingera htio zamijeniti, right winger mi nekako ne paše, ne volim baš da mi bude Majer na right wingeru, ali ako je to tako mora biti ok. Mislim da je ova postava čist dovoljna da nećemo ništa ni mijenjati. Jedino lijevi bek, ako će se neko pokazati bolji kao lijevi bek, ništa, znači idemo u rezerve. 89 Vlašića ćemo ubaciti umjesto 88 Vide, on će ići na klupu. 88 Vida. I ovo su sve 88, mislim da je ovako dobro sve. Petković, Ivanušec i tako dalje. Mislim da je to, tako da ljudi moji, tim smo napravili. Kao što vidite, u grupi smo sa Španjolskom, Italijom i Albanijom koji je u relažbu. Nisam htio miksati ono sve, tako da ako vas zanima baš koja je ovo igrica, ovo je igrica zapravo EAFC Mobile 24. Zapravo neće ići to ovi klipovi epizodi EAFC-a Mobile 24 jer je ovo kao novi serijal, pa znate kušta sve. Oprostite ljudi zbog ovoga što se dešava, ne znam što je mom telefonu, jednostavno stalno tako crkava, ali mi idemo započeti grupe, nisam uopće nikad to ni započeo, tako da imate moju iskrenu reakciju na početni loading eura 2024. godine. Oh my god. Zajebavaš me. Ti mene zezaš kako su dobro odradili. Sada ako osvojimo trofej vidit ćemo kako će i to biti, inače difficulty je na najjači, da ne bi bilo ti igraš siso na najlakšem difficulty, sve ti je lagano, normalno da ćeš osvojiti euro. Pa ovo je najteži difficult, Majer,
Rodri, opa, Pedri, ne, Pedri ide prema Ferran Torresu, evo Pedrija. Pedri vrhunska lopta, no ipak je ovo Gvardiol lijepo blokirao, šutalo prema ništa. Ipak je Rodri ovo blokirao. Ovdje dolazi lopta prema Stanišiću koji gura loptu prema Majeru. Majer odlično prelazi igrače. Majer inače ne može protiv Laporta ići. Majer. Oyarzabal, Morata, Rodri. Odličan pas prema Rodriju. No ipak Kovačić ga blokira. Kovačić je odlična lopta do Sose. Sosa prema Perišiću koji isto brutalno igra. Perišić protiv Lenormanda. Perišić duplo brži. Perišić lopta u sredinu, no Modrić još jednom glavom. Nije bio Modrić, ljudi, oprostite mi zbog ovoga. Ovo je bio Andrij Kramarić, čak su i brojevi realistični. Wow, kakav udarac Andreja Kramarića. Hrvatska postiže, ljudi moji, prvi pogodak na europskom prvenstvu u svojoj grupi. Ovdje Laport, lijepo su ovo uradili, stvarno je prelijepo. Kovačić, Kramarić, Perišić, Majer blokiran. Evo lopte u sredinu, odlična prema Perišiću, gol, pogodak Ivana Perišića. Kakav gol Ivana Perišića, gledamo to još jedan put. Modrić, sjajan ubac prema Perišiću, Perišić posve sam i zabija prekrasan pogodak za 0-2 ili ti 2-0, kako god hoćete. Evo ga, kraj je prvoga poluvremena, mogli bi već neke izmjene da radimo. A izmjene još ne mogu ni raditi, tako da mi se mogu raditi. Evo, ubacit ćemo definitivno Ivanušeca umjesto Perišića i Petković umjesto Kramarića. I to je to, sve to lijepo sejvamo. Modrić i Kramarić! Nije uspio Kramarić doći do nikakvog šuta, tako da to je jako loše. Evo ga, ovdje Gvardiol, Kramarić, Lovro Majer, loši je Lovro Majer, prekasno je napravio Rainbow Flick i ova lopta stiže out za Hrvatsku. Kramarić izlazi, ulazi Petković, Ivanušec ulazi, izlazi Perišić. Modrić lijepo loptu ima u posjedu. Majer protiv Grimalda. Majer, odlična lopta prema Bruni Petkoviću koji je stvarno lijepo zahvatio. Ali ošla je na bloku Kovačić prema Lovri Majeru. Lovro Majer prema Kovačiću koji prekrasnu loptu šutira. Kakava obrana Španjolca. Evo Modrićeve lopte u sredinu. No malo previše loše Hrvatska ovo odradila. Nastup. Loša lopta, blokirano je bilo. Ovo Unai Simon fantastično brani, lopta stiže prema Majeru koji je šalje prema Petkoviću, no greška Majera. Majerova greška, 1 minuta sudačke nadoknade.
I opet greška naša, ali kraj utakmice. Španjolska, Hrvatska 0-2 pobjeda. Nas Hrvata protiv Španjolaca. Pa da vidimo šta će to biti. Drugi smo u grupi s 3 boda, tako da ljudi moji, to je to od ovog videa. Ako vas se svidio, obavezno ostavite like, share, subscribe i zvonce. A mi se vidimo u idućem videu ili epizodi, kako god hoćete. Pozdrav!